Dobrodošli u Soline, malo ribarsko mjesto na sjeveru otoka Krka, na području općine Dobrin, bogate povijesti i otvorena srca. Spominje se 1230. godine, a poznato je po velikoj uvali koja obiluje ljekovitim blatom, na mjestu gdje su se još u rimsko doba nalazile solane, po kojima je i dobilo ime. Općina Dobrin danas ima oko 2200 stanovnika u 20 naselja, a u samim Solinama živi tek 80 stalnih stanovnika. No, tijekom ljeta taj se broj umnogostručuje. Tu postoji ljekovito blato, crni mul, mi ga zovemo, kamo ljudi dolaze gdje se mažu sa ljekovitim blatom, koje povoljno djeluje, znači, na reumatske i kožne bolesti, tako da evo ljudi dolaze, uživaju. Mogu reći konkretno za općinu Dobrin, imamo oko 420.000 noćenja tijekom godine, tako da to je veliki broj, a recimo nekakvih 10% otpada na samo mjesto Soline, to je nekih 4200 noćenja ostvareno. Pokušavamo ponuditi van sezonski turizam tipa biciklizam, gastronomiju, tipa pješačenje, hiking. U današnje vrijeme sve bitnije i bitnije storytelling. Gost želi doživljaj. Više nije samo klasično sunce i more. Znači, gost traži nešto novo. Pokušavamo gostu pružiti nekakvu priču. Što bi se reklo insight, znači na samom mjestu događanja gdje se vadila neka davno ta sol. Tako je nastala priča o brečici krčke soli. Jedna od 34 priče o Frankopanima u knjizi Frangere Pane autora Tomislava Beronića, koji su svoje prve posjede podigli upravo na Krku još u 12. stoljeću. Bijahu tad knezovi krčki, a obogatili su se baš proizvodnjom i trgovinom soli. U Solinama ovdje na Krku su izvlačili sol, pakirali u bačve, u vreće, prodavali u Vinodolu, Senju, po Krku i u Veneciji. I onda sam eto htio bar na neki simboličan način oživjeti tu frankopansku tradiciju ovdje u Solinama i sve je to skupo ako zavrtilo se kao jedan tornado i eto priča je tu. A sve opisane lokacije i povijesne okolnosti u knjizi autentične su ili su dio narodne predaje i legendi. Tako je ova priča zaživjela i u Solinama i počela, kao i ostale, lomljenjem kruha. Blagoslovi, Gospodine, ovaj kruh i one koji će ga blagovati. Amen. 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 Najvažniju ulogu u cijeloj ovoj priči ima frankopanski kruh, koji sam naziv knjige Frangere Pane znači trgati kruh, bulom pape od 1405. godine tadašnjim knezovima krčkim, Nikoli IV. Krčkom, je priznato srodstvo sa patricijskom porodicom Frangepani iz Rima i dobili su novi grb gdje dva lava lome kruh sa križem u sredini. Time se dalo naznaku da su zaštitnici kršćanstva. Uz taj povijesni motiv s grba kao spiritus movens Beronićevih priča o Frankopanima, ruku pod ruku ide i njegova velika strast, glagoljica. Vinodolski zakonik, Vrbnički statut, oni su pisani glagoljicom i to su knezovi krčki Frankopani, Leonard, Stjepan, Ivan, oni su to odobrili, donijeli. Knez Bernardin Frankopan, primjerice Ozaljske, on je prevodio Bibliju glagoljicom. U projekt se uključila udruga za oživljenu povijest Ordo Sancti Viti, red Svetog Vida iz Rijeke, koja pokušava stvarno živjeti i oživjeti srednjevjekovno doba. Taj neki, rekao bih, romantični pogled na prošlost, na neke bolje dane, je ono što uvijek privlači ljude. Međutim, kada ulazite u nekakvu dublju priču i počnete doznavati više o našim precima, o kulturi našeg naroda, onda vas to samo povuče još dublje i dublje. I onda jednostavno više ne možete stati i to je nešto što nas upotpunjava. A projekt Frangere Pane savršeno upotpunjuje Frankopanska trpeza, koju su uz autora knjige osmislili Andreja Radojčić i Darko Antolković. Jer valja pokazati kako su živjeli i blagovali knezovi krčki, te da je priča ta koja uz kvalitetu prodaje proizvod. Rado smo se priključili zapravo ovom projektu kojeg smatramo da bi mogao pokrenuti ne samo naš kraj, nego područje od Modruša pa do Krka. Zbog toga smo za ovu trpezu pripremili ovaj kozji sir u maslinovom ulju. To je baš veza krčkog maslinova ulja i sira koji je proizveden u Lici, odnosno na obroncima kapele. Kuće suza nego na oko, rekli bi u našemu narodu. A rekli bi i oni koji su nakon kozjega sira kušali pivo iz pivovare Ivana Milašina i Darka Ribića iz Karlovca. U redovitoj ponudi imaju svjetlo pivo Kob, crnu čarobnicu i anisu.
A što su napravili za frankopansku trpezu? Za sve to smo napravili jedan novi stil piva, Gruit Beer, koje bi se uklopilo u to doba kojem su frankopani živjeli. I tako smo napravili pivo sa recimo jednim sastojkom koji je možda tada bio dostupan, a nije tako uobičajen, to je med. I nazvali smo ga frankopansko pivo Gvirček. Pokazao se Gvirček vrlo pitkim i osvježavajućim, posebice na ljetnoj žegi, tu u Solinama, na otoku Krku, gdje se uz sunce i more i ostale blagodati prirode u sklopu turističke ponude uprizoruje povijest, da svaki posjetitelj osjeti još dublju povezanost s ovim otokom i mjestom u kojem su knezovi Krčki nekada davno brali sol. Ja se nadam da će to ljudi prepoznati i da će pričati dalje tu priču i da će neki novi gosti doći slijedom te priče.